Gradonačelnik Krapine protekli vikend sudjelovao je na obilježavanju Dana općine Dubravica. Kako sam kaže, ugodno iznenađen ostvarenim na području općine, te smatra kako je njen načelnik učinio mnogo toga dobroga, te mu treba pružiti podršku u daljem radu. Pa evo, bio sam petak po prvi puta, moram priznati, na Danu općine Dubravica kod kolege i prijatelja, ja bih tako rekao, Štritofa. Moram priznati da sam evo ugodno iznenađen sa svim što je navedeno, što se napravilo, što se radi u općini Dubravica, sa svim idejama i prijedlozima, dakle, koji su pred nama, pred nama u općini Dubravica, i moram priznati, evo, trebamo dati samo dodatnu podršku jer entuzijazma i volje ima. Načelnik Dubravice je jedan od glavnih pokretača nove inicijative za projekt obnove Kumrovečke pruge, za koji se i gradonačelnik Krapine slaže kako bi njegovom provedbom ponovno živio taj dio Zagorja, ali i Zagrebačke županije. Mislim da je to jedna dobra inicijativa. Zašto? Zato jer jednostavno u ovo vrijeme sigurno da ovakav način transporta će sve više dolaziti do izražaja i sigurno da će takav način transporta biti bitan za ljude, pogotovo za život nekog kraja. Vidimo i da od kad je Kumrovečka pruga prestala voziti, da je to na neki način i počelo gasiti život u onom kraju. Sigurno da bi otvaranje i rekonstrukcija Kumrovečke pruge donijela novi život za onaj kraj. Gregurović osvrnuo i na Lepoglavsku spojnicu, najvažniji projekt za sjever Hrvatske, za koji se slaže da je dobar projekt, no osobno se ne slaže s trasom koja je u sklopu njega predviđena. Dakle, što se tiče Lepoglavske spojnice, ako na to mislite, osobno smatram da je to jedna jako dobra inicijativa, jedan jako dobar projekt koji je, naravno, treba nastaviti. Ono s čim se osobno ne slažem se sa trasom koja je odabrana, jer ako povezujemo, dakle, dva županijska središta, izbjegavamo treće, onda to mislim da nije baš najbolje, pogotovo ako se ulažu toliko veliki novci, dakle, u cijeli projekt. Mislim da pogotovo ovaj dio Zagorja koji je gospodarski najjači, ako uzmemo od Zaboka preko Začetija, Krapine pa prema Humu na Sutli, i da bi ga u svakom slučaju trebali onda na taj način i povezati, pogotovo sa onim dijelom Hrvatske prema Varaždinu i Čakovcu, koji čini okosnicu gospodarstva, ja bih rekao, najjači osim Zagreba u Republici Hrvatskoj. Ako se već odabrala ova trasa koja je sad zadnja koja je bila varijanta odabrana, onda možda bolje da se išlo, dakle, rekonstruirati postojeća pruga preko Zlatar Bistrice, Budinšćine, dakle, pa dalje prema Varaždinu. Sigurno bi bilo onda daleko, daleko jeftinije, jer ono što je bilo rečeno da je ova varijanta odabrana zbog toga jer je varijanta preko Krapine preskupa, iako je praktički, prema ovim informacijama koje ja imam, se radi oko 10% razlike. Ako se išla tražiti jeftinija varijanta, onda sigurno po postojećoj prugi je najjeftinija varijanta da se rekonstruira. Na kraju treba i napomenuti kako je ukupna vrijednost projekta razvojnog sporazuma Sever 15,2 milijarde kuna.